Hvaljen Isus i Marija. Pozdravljamo vas poštovani slušatelji Radio Postaje Mir Međugorje u nadi da ste dobro i da poštujete sve mjere opreza kako biste zaštitili svoje bližnje i same sebe. Tu nam je zapovjed Isus ostavio da ljubimo jedni druge. Zato u ovim teškim vremenima ljubimo jedni druge tako što ćemo biti oprezni poštujući sve ono što nam stručnjaci nalažu no bez straha, jer straha u ljubavi nema, reći će apostol Ivan u jednoj svojoj poslanici. Zato ne dajmo da nas obuzme strah. Pretpostavljamo kako većinu vremena provodite u svojim domovima. Važno je dobro iskoristiti to vrijeme. Uz molitvu, obiteljske razgovore, pa evo i uz radijski program. Iako je vrijeme izolacije, mi uspjevamo održavati ovaj slušni kontakt s vama i ispuniti vam vrijeme dobrim sadržajem. Tako ćemo i danas u našoj emisiji o liturgijskoj glazbi govoriti o korizmenoj duhovnosti koja se napaja na tekstovima euharistijskih molitava i koja izvire iz njih. Ostanite zato s nama ovih 15 minuta. Na samom početku korizme stoji pepelnica ili čista srijeda sa svojim obredima i euhološkim molitvama. U njezinoj zbornoj molitvi možemo iščitavati smisao korizmenoga hoda. Ona stoji na početku korizme, to je dakle prva zborna molitva u tom vremenu i kao takva odražava raspoloženje čitavoga vremena. Ona glasi: Gospodine, započinjemo korizmu posta, molitve i bratske ljubavi. Udjeli nam jakost protiv navala duha zloče i ustrajnost u dobrim dijelima. Primjećujemo tri karakteristike ovoga vremena. To su post, molitva i bratska ljubav. Možemo reći kako su to osnovne djelatnosti koje kršćanin treba činiti u korizmi. Prva je post, Post može biti i u prvom smislu jest post od različitih jela, uskraćivanje hrane organizmu. No post može biti i od svega onoga što koristimo prekomjerno, a znamo da možemo ili trebamo bez toga. Na primjer, post od dugačkih i zlonamjernih razgovora. Post čovjeku otkriva novu dimenziju života koju prije nije zamjećivao zbog pretrpanosti sadržajem. No opet naglašavamo kako je u korizmi najveći naglasak na postu u tjelesnom smislu, smanjenju količine hrane koju unosimo u svoj organizam. Znajmo pritom da takav post bez molitve ne vrijedi puno. Bez molitve bi bio samo jedna tjelesna vježba radi mršavljenja ili nekakvog samodokazivanja. Post uvijek treba pratiti molitva, duboka molitva molitva koja se naslanja na božju riječ na sveto pismo tek tada će post donijeti obilate plodove jer će se obistiniti ona isusova ne živi čovjek samo o kruhu nego o svakoj riječi što izlazi iz božjih usta kad smo kod posta možemo primijeniti isti na glazbu u ovome vremenu Naime, liturgijske instrukcije nalažu da se u korizmi orgulje ugase, da ne sviraju, ili ako je zbor ili pjevač nevješt, odnosno nesiguran u pjevanju, neka se orgulje stišaju da budu samo potpora pjevanju. Stoga u korizmi ne bi trebalo biti raskošnih i glasnih zvukova orgulja. Ne bi trebalo biti preludija, među igara ili svečanih završetaka na orguljama orgulje bi trebale biti ugašene ili potpuno stišane kako bi se osjetio takozvani post ušiju post od, ras, od raskoša zvuka kako bi tišina ovladala tišina koja otkriva kako nemamo sigurnost od samih sebe od svoga činjenja nego da sigurnost primamo od boga upravo u onim trenucima tišine kad mnogi ne znaju što bi sa sobom tada se treba prikloniti korizmenome postu i osluškivati tišinu u kojoj Bog zna tako snažno progovoriti. Možemo reći, poštovani slušatelji, kako nam je u ovom razdoblju i nametnuto to vrijeme tišine posta. Ne postimo samo od zvuka orgulja i raskošnih melodija, postimo još više i od euharistijskih slavlja, od zajedničkih okupljanja. Možda je to post koji je gospodinu po volji. Post u kojem će nas prodrmati, u kojem će nam progovoriti iz tišine, iz osutnosti onog našeg, kako bismo prepoznali ono njegovo, njega. Kako smo pročitali u zbornoj molitvi pepelnice, uz post i molitvu veže se i bratska ljubav nekada svjedočimo apsurdu da netko skoro svakodnevno slavi euharistiju a u svome životu je jako neugodan prema drugima ili je možda u zavadi sa svojim bližnjima može se naći puno ovakvih apsurdnih primjera kao da euharistiju odvajamo od svoga života kao da je ona nešto posebno što ne utječe na njega kao da smo jedni na a drugi u svakodnevnom životu Može li to tako? Može li takva misa uroditi plodom? Može li se Euharistija odvojiti od bratske ljubavi? Ili još općenitije, može li se kršćanstvo odvojiti od bratske ljubavi? Odgovor je jasan. Ne može. Bratska ljubav je ono što je plod kršćanstva, njegove duhovnosti. Ljubi Boga i svoga bližnjega. To je starozavjetna zapovjed koju također Isus ponavlja. A apostol Ivanas opet u svojoj poslanici ispituje kako može netko reći da ljubi Boga, a ne ljubi brata svoga. Kako netko može ljubiti Boga koga ne vidi, a ne ljubiti brata svoga kojega vidi? To je nemoguće. Onaj koji ljubi Boga, ljubit će i brata svoga. Odnosno onaj koji ljubi brata sigurno ljubi Boga prvoga. Bratska ljubav je stoga kao plod ljubavi prema Bogu. Isus nam kaže, po plodovima ćete ih njihovim prepoznati. I svi se prepoznaju po svojim plodovima. Dakle, koliko netko ljubi Boga, moguće je vidjeti u tome koliko ljubi svoje bližnje. Ljubimo stoga jedni druge, jer ljubav je od Boga. I tko ljubi, od Boga je rođen i poznaje Boga. Vidite, poštovani slušatelji, koliko nas bratska ljubav može privesti Bogu. Nekada smo zaista u opasnosti da se zatvorimo u nekakvu svoju duhovnost koja ne dotiče naš životni prostor, ljude oko nas, nego je rezervirana samo na nas i Boga, za mene i moga Boga. No toga nema u kršćanstvu. Bogu ćemo najbolje služiti u svojim bližnjima, i to u onima koji su nam zaista najbliži, s kojima dijelimo svoj životni prostor, koji su nam nekada i na vrh glave, kako se kaže, ali baš u tim odnosima treba rasti naša ljubav prema bližnjima, prema Bogu. Zato ovo korizmeno vrijeme trebamo iskoristiti za rast u bratskoj ljubavi. To je možda i najlakše od svega, jer uvijek uza se imamo nekoga kome možemo pomoći i kome trebamo pomoći. I nema na svijetu onoga koji ne bi mogao drugome u nečemu pomoći. Osobito u ovome vremenu možemo iskazivati svoju bratsku ljubav prema onima koji su zatvoreni u izolaciji ili ne smiju izlaziti vani. Možemo im ponuditi nešto od sebe. Razgovor pa i preko telefona ili interneta otići u kupovinu za njih, pitati ih što im treba. Isto tako, moliti za sve zdravstvene djelatnike i one koji se brinu da mi budemo dobro i zdravo. Bratska ljubav se onda očituje i u jednostavnoj poslušnosti i odredbama kojom ću nekome možda spasiti život. Na pepelnicu smo započeli korizmu posta, molitve i bratske ljubavi. Može se svatko zapitati koliko je istinski živio to vrijeme na takav način do sada, koliko je uspjevao u tome. Nikad nije kasno za novi početak, a svi smo pozvani ustrajati u dobrim dijelima. Neka nas sve prati gospodinov blagoslov i u ovome vremenu koje nismo birali, da i u njemu prepoznamo milosno vrijeme. Poštovani slušatelji, iako nema okupljanja u našim zajednicama, bivamo povezani kroz tolike oblike molitve, prijenosa euharistijskih slavlja i raznih pobožnosti. Sudjelujmo u njima i tako se povežimo u bratskoj ljubavi u zajedništvu. Neka vas do sljedećega petka prate mir i dobro.